Dobro, htio sam samo još jedanput prokomentirati činjenicu koju sam najavio jučer na društvenim mrežama, a to je da sam podnio kaznenu prijavu protiv glasnogovornika Vlade Republike Hrvatske i niza ministara i ministrica Vlade Republike Hrvatske. Naime, ne mogu više gledati da se korupcija, koruptivna djela pretvaraju nešto normalno. Uzmite u obzir samo koliko je ministara i ministrica za mandata ovoga premijera zbog sumnje na korupciju otišlo sa svoga mjesta. Ne mogu gledati i šokiran sam sa bahatošću s kojim vladajući odbacuju uopće mogućnost da se radi o korupciji i trgovanju interesa. I zbog toga sam podnio kaznene prijave protiv aktera u aferima u kojima su mediji puno pisali. Evo ovdje su. I ako državno odvjetništvo ne želi reagirati ili ne reagira, ukoliko vladajući tako evo odbacuju, olako odbacuju sumnje, tada ja želim pomoću ovih kaznenih prijava skrenuti pažnju glavnoj državnoj odvjetnici i državnom odvjetništvu da ovdje postoje zaista osnovane sumnje na trgovanje interesom i na povredu iz članka 295 kaznenog zakona. Ponavljam još jedanput, ne mogu i neću dozvoliti da Hrvatska dalje tone u ovoj močvari korupcije koju je stvorio HDZ i vlada AP-a Andreja Plenkovića i ne želimo i ne želimo dopustiti da to postane nešto normalno što će otići uz odmahivanje ruke. Ovako, ja sam to prijavio da u kontekstu moje podrške u Ukrajini i prijetnji koje sam dobivao zbog toga. A ono što bih ja poručio premijeru je Plenki, a šta si nervozan? Ovo nije ništa osobno. Ako tvoji ministri i najbliži suradnici, kako tvrdiš, nemaju što skrivati, a zašto se onda boje ispitivanja pred DORH-om? Zašto onda uporno odbijate izaći pred institucije i dati objašnjenja? I to ne ona infantilna objašnjenja koja smo slušali. Možete samo reći po imenu koga su kaznene prijave? Dakle, protiv gospodina Marka Milića, glasnogovornika, i ministara u vladi, Branka Bačića, Marija Vučković, Davora Filipovića, dakle one o kojima smo čitali u medijima. Hvala. Ok, hvala vam lijepo.